Jednoglasno, ali bez prisustva poslanika iz SDA i HDZ-a BiH, Elvir Karajbić izabran je za predsjedavajućeg predstavničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine. U poslovniku jasno stoji da jedan poslanički klub može predložiti nekoga iz rukovodstva federalnog parlamenta. Mi smo dostavili u pisarnicu uredno osnivanje najmanje tri poslanička kluba i sva tri poslanička kluba su dali prijedlog, dali su ime za predsjedavajućeg i nakon toga većina od 52 poslanika je i glasala. Karajbić je za predsjedavajućeg predstavničkog doma izabran nakon što su poslanici SDP-a, DF-a i naše stranke nastavili konstituirajući sjednicu ovog doma koju je prethodno prekinuo predsjedavajući u dosadašnjem sazivu Edin Mušić. Mušić je prekinuo sjednicu jer, kako kaže, nije bilo poslovničkih uslova za nastavak. Odgađam dalje za sjedan. Ne možete vi odgoditi, predsjedavajući. Tražio sam pauzu 15 minuta. Mogu ja odgoditi. Predsjedavajući, ja odlažem. Ne možete to uraditi. Odlaž. Predsjedavajući, ne možete to uraditi. Ne možete to uraditi. Bićete obaviješteni o nastavku, zamolio bih komisiju da uradi svoje. Naime, prema poslovniku o radu, samo su poslanički klubovi ti koji mogu predlagati rukovodstvo. Do trenutka kada je sjednica odgođena ili prolongirano izjašnjavanje ili rasprava o toj tački, jednostavno ni jedan od klubova nije dostavio bio u sekretarijat predstavničkog doma potvrdu da je konstituisao klub. 52 poslanika je, prema poslovniku, bilo dovoljno da sjednica bude nastavljena. Njom je predsjedavao najstariji poslanik Mile Atlagić iz SDP-a. Sjednica je prekinuta jer nije bilo uslova za izbor dva dopredsjedavajuća. Prethodno su u prvom dijelu sjednice 95 prisutnih od ukupno 98 poslanika dali svečanu izjavu, verifikovali mandate i izabrali privremene komisije.